Dakle, ovako, MOST ima svog kandidata, MOST ima svoj politički program i MOST na ove izbore izlazi pobijediti HDZ, a ko će biti spreman podržati, dakle, našeg kandidata, u ovom slučaju mene i naš program, to ćemo vidjeti. Ono što ćemo mi osigurati je sigurno odlazak HDZ-a u oporbu, ali isto tako ćemo osigurati da se u Hrvatskoj ne nameću ove lijeve politike, globalističke politike, koje su svoju kulminaciju doživjele u ovoj suludoj woke ideologiji. To nećemo u Hrvatskoj dopustiti, hrvatski građani se toga ne trebaju bojati. MOST će se obračunati s korupcijom, ali MOST će čuvati sve one vrijednosti koje su važne svakom Hrvatu, i hrvatski identitet, i hrvatski jezik, i sve one vrijednosti, a posebno obitelj do koje drži svaki Hrvat. Toga se hrvatski građani, hrvatski narod ne trebaju pribojavati. U MOST-u imaju osigurač da se te vrijednosti, naše hrvatske vrijednosti, neće dirati.